farmaceutskim krugovima prihvaćeno je mišljenje da je Franjevačka ljekarna osnovana 1317. godine. Naglašena skrb Franjevaca za zdravlje ljudi pretpostavljala je I gradnju bolnice unutar samostana, pa su fratri liječili braću prema pravilima male braće svetog Franje Asiškog. Pošto su u tome, po svemu sudeći, bili vrlo vješti, počeli su prodavati pripravke I stanovnicima Dubrovnika. Osim toga, prodaja je doprinosila I ekonomskoj stabilnosti samostana iznad kojeg I danas postoji vrt, kojeg su Franjevci koristili za uzgoj mirisnog I ljekovitog bilja. S druge strane, je istina I to da su fratri imali specijalne recepte, tajne recepte, kao što ima imaju sve ljekarne, pogotovo starije, I da sada ova ljekarna koja djeluje radi mnoge stvari po tim fratarskim starim receptima. Tijekom duge povijesti ljekarna je preživjela mnoge poteškoće I zabrane od samog pape do Bečkog kongresa te Jugoslavije. Srećom. Sve te zabrane nisu priječile rad ljekarne, koja se može pohvaliti usmenom izjavom pape Pija VI, koji 1794. godine ipak iznimno dopušta nastavak djelatnosti, kao I carevim dekretom koji 1828. godine čini ustupak I omogućuje daljnje djelovanje. Jedinstveno je za ovu našu ljekarnu male braće da je ona unutar istog prostora, unutar samostana, doduše na tri lokacije radila, ali u jednoj zajednici, na jednom terenu neprestano radi. To je nešto što u svijetu je možda jedinstveno. Prošle godine, 1917. proslavljena je 700. obljetnica I do danas ta ljekarna ovdje djeluje.